Ako možete provjeriti jesu li vaši mobilni uređaji usklađeni sa našim nastojanjem, a to je da blagoslovimo sve prisutne i sve one koji gledaju kasnije preko YouTube-a, što se događa kroz nesmetan protok riječi Božje u srca onih koji je primaju u svoj poniznosti, kako i valja po Jakovljevo 1.21, volimo te Isusa. To znači spremni podložiti se njegovoj volji kako je objavljena u riječi Božoj. Jer tako i jedino tako mogu primiti potrebnu snagu i ući u sjedinjenje s njime. Hvala ti Isuse, što je ujedno i svrha našeg zemaljskog života. Stoga, ovisi jako puno, ne skroz, jer ako slušaš krivi nauk, onda očito bolje ti je ne slušati, ali ako je eventualno pravi nauk, onda ovisi o tome kako slušaš. Pazite kako slušate, kaže Luka 8.18. To je poredba o sijaču i uspjeh sjetve ovisi o vrsti tla. Vi ste tlo. Sjeme se spominje jednom i jasno ukazuje 11. stih da je sjeme riječ Božja. Mi, naša duša, naša volja, hvala ti Isuse, mi smo tlo. Mi smo ovdje na zemlji da donesemo rod u nama ili ti ga preporod duše, da baštinimo kraljevstvo Bože ili da ljubav Bože uđe u naša srca i time mi u kraljevstvo božanske ljubavi. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. To je svrha našeg zemaljskog života. Stoga naš zemaljski zadatak iznimno važan i o njegovom ispunjenju ovisi kvaliteta našeg života u vječnosti, koji počinje čim odložimo ovo naše zemaljsko tijelo. Naš Otac nam pomaže u tome i u svojoj riječi nam daje upute za život. Zapamtite ovo, za život. Znači, kroz riječ On nama daje upute kako živjeti da bi postigli taj cilj, da bi ušli u kraljevstvo i da bi kraljevstvo ušlo u nas. To jest da bi ljubav počela i konačno skroz zavladala tamo gdje vlada ne ljubav, što je situacija sa svim palim bićima kad krenu na ovu svoju zemaljsku misiju, proputovanje nazad u očevu kuću. U to gledaju njegove upute. I stoga se mi njima moramo posvetiti s najvećom važnošću. Mi ćemo izvući iz pisma neke od tih uputa i vi ste za njih čuli više manje, ali nemojte da vas to zavara. Mi moramo biti vršitelji te riječi. Ta riječ mora nama postati tijelom ili životom. E onda ona ostvaruje svoju svrhu. Onda ona njemu vraća rod zbog kojeg je izgovorio tu riječ. Volimo te Isuse, Izaja 55:10-11, a to je spomenuti preporod naše duše, ili ti ga novorođenje, ili ti ga prijelaz iz smrti neljubavi u istinski život božanske ljubavi. U tu svrhu on izgovara svoju riječ. Seminar je tematske prirode i nastavit ćemo temu uz skretanja, ali ostajemo na putu i u Osijeku. Gledamo u naš zemaljski život iz božanske perspektive. Imamo priliku na svjetlu čiste istine shvatiti koji je razlog za naš zemaljski život i zašto se na našem zemaljskom proputovanju događa toliko muke i patnje u nama i oko nas, koji je razlog za to i koja je svrha tog zemaljskog života. I jednom kad mi to razumijemo, mi se trebamo uskladiti s time u djelovanju i onda se ispravno krećemo tom zemaljskom stazom. To nam je zadatak i on se objavljuje bilo kroz Sveto pismo ili ovdje kroz objave da bi nam to olakšao. Ali on ne može taj put prevaliti namjesto nas.
slika sa putovanjem je zemaljska slika koja pokazuje duševno putovanje ili promjenu, spomenutu promjenu. Stoga je putovanje u prirodnom postajanje. Mi moramo postati poput njega, savršeni u ljubavi, i kroz ljubav se sjedine s njime. Sve upute gledaju u to. Stoga ja znam i čuo sam, ne zadovoljavam. Mi moramo biti vršitelji riječi u svoj istinitosti, i onda on kroz riječ može ostvariti željeni učinak u našem životu. Hvala ti Isuse. Dakle, seminar je nazvan Moje kraljevstvo nije od ovog svijeta, i također nitko ne može služiti dvojici gospodara. Knjižica broj 68 sadrži te dvije izjave u zasebnim poglavljima, kao i još dvije koje smo već obradili na seminaru u Vinkovcima. Volimo te Isuse. Hvala ti Isuse. I kasnije u Mostaru. Jedna je tražite kraljevstvo Božje iznad svega i njegovu pravednost, i sve ostalo će vam se nadodati. A onda sljedeća, kraljevstvo nebesko se osvaja na silu. To su povezane upute i sve gledaju u našu tešku situaciju na zemlji i kako je promijeniti, to jest kako postići cilj. S najvećom ozbiljnošću mi moramo pristupiti njemu koji nam je dao te upute, ali također i sa zahvalnošću, jer o njima i vršenju istih ovisi uspjeh našeg zemaljskog života i kasnije kvaliteta tog života u vječnosti. Stoga ja pozivam na odgovornost i ozbiljnosti, na svetost u pristupu. Jer ako niste slušatelji riječi, jer ako ste samo slušatelji riječi, a ne vršitelji, ta riječ neće u vašem životu ostaviti nikakav utisak, vi ćete nju čuti. I kad izađete odavde, nećete se promijeniti, ostaćete kakvi ste bile. To vam isto kao i da je niste čuli, to vam isto kao sjeme koje je palo pored puta, ili je palo na kamenito tlo, ili je palo u trnje. U sva tri slučaja ona neće donijeti rod, ili ono sjeme neće donijeti rod. Nije li to šteta? Hvala ti Isuse, ta riječ koju on nama daje kao uputu za život je ujedno i svjetlo na našoj stazi, jedino svjetlo u mraku ovog svijeta i mraku naše duše. Jer u najboljem slučaju, ja se slažem s time kako je objavljeno Lorberu, naša duša je kao čovjek u najboljem slučaju sa otvorenim očima, ali duša kao čovjek koji je u mraku, u šumi i ne vidi puta. I ta riječ je kao svjetiljka koja pokazuje put. Ona je svjetlo na našoj stazi i svjetiljka našim stopalima. Iz toga Psalam 119:105. S time na pameti mi trebamo pristupiti toj riječi. E onda ona može ostvariti željeni učinak. Zašto ja to govorim? Zato što većina ne pristupaju tako. Vi se morate poniziti kad stanete pred njega koji vam govori tu riječ. Jer inače vaše srce je zatvoreno. Vi se morate poniziti u voljnosti da napravite što vam on kaže, a ne što vama odgovara. O tom početnom pristupu ovisi uspjeh cijelog ovog nastojanja i zato ga ja volim naglasiti, ali ipak većina ljudi, dobar broj ljudi, ne zauzimaju ispravan stav i zato riječ ne ostvaruje učinak u njihovim životima. Neki dan, ja sam to stavio na mail, ja to hoću naglasiti, to je iz objave koju ćemo čitati na seminaru. Dakle, iz knjižice broj 68, mi ćemo, kako duh bude vodio, obraditi dva poglavlja. Jedno, Moje kraljevstvo nije od ovog svijeta, Ivan 18:36, a druga je Nitko ne može služiti dvojici gospodara, to je Matej 6:24. I naravno, imamo i novih objava i stizat će nove objave kao pomoć po putu, ne bili mi naglasili problem u kojem se nalazimo i kojega trebamo nadvladat ako ćemo postići svrhu našeg života, u čemu nam on pomaže kad se objavljuje. Dakle, objava 1037, ovo je važno za ovaj početni kontakt između nas, to jest između vas i njega kroz mene koji vam dostavljam njegovu riječ. Ja sam danas dobija cijelo vrijeme da vam kažem prije nego što počnemo, kad počnemo, da mi sve trebamo čuti, nešto jago, što nam otac ima za reći.
Vi se morate naučiti kad slušate riječ, stat pred njega i čut što vama Otac Nebeski govori, jer što On govori od iznimne važnosti, i tvoje uši moraju biti i oči širom otvorene i srce ponizno prignuto i vrata srca otvorena da On kao riječ uđe i ostvari željeni učinak, a to je da ti da spoznaju koja prethodi odluci na koju se veže snaga da djeluješ ispravno i promijeniš svoj život nazad u izvorno stanje. To je ljubav i kroz ljubav se vratiš k njemu koji je ljubav i u vječnosti uživaš božansku kvalitetu postojanja zvanu dijete Bože. Paze, kaže on ovako, ovo je izvrsno, hvala ti Isuse. Uzmite jednu posudu koja je postala potpuno neupotrebljiva, hoće reći porozna, daje nam sliku duše koja prima riječ i koristi sliku, i stavite u nju vodu i vaš napor da u njoj zadržite vodu će biti uzaludan. Hvala ti Isuse, pazi sad ovo. A sad promotrite jedno srce potpuno okrenuto zemaljskom životu. Ono može iznova i iznova slušati duhovne istine, ali one se u njemu ne mogu zadržati, iscure. Kako znamo da iscure? Nema učinka. Stoga nas treba zabrinut ako riječ Božja, a pogotovo ovdje riječ čiste istine, što je velika milost, jer to je ujedno i svjetlo i snaga od ozgo, to utječe na dušu, prosvjetljuje i snaži dušu da krene energično, revno prema svom cilju. I ako to nama izmiče, to je znak da je posuda naše duše porozna. Iz toga se duhovna snaga i svjetlo ne mogu zadržati, a mi ovisimo o njima ako ćemo ostvariti naš zemaljski cilj. Ovo je baš bitna slika, objašnjava zašto je to tako. Zašto dobar broj ljudi, pa zatvorit ćemo s obzirom da bruse tamo nešto, pa onda evo, hvala ti Isuse, ja znam gdje sam stao, vi zadržite mir u dvorane. Neka to ipak bude za sad zatvoreno dok bruse. Hvala ti Isuse. Hvala ti Isuse. Volimo te Isuse. Hvala ti Isuse. Hvala ti Isuse. Hvala ti Isuse. Je li dovoljno svjetla sad, Domeniće? Hvala ti Isuse. Dobro? Bravo, super. Volimo te Isuse. Hvala ti Isuse. Hvala ti Isuse. Dobro. Znači ovako. Uzmite jednu posudu koja je postala potpuno neupotrebljiva. Naša duša je posuda za život. Naša duša. Mi nemamo život sami po sebi. Mi ga primamo i živimo po tom uplivu i kvaliteta našeg života ovisi o našem odnosu prema tom uplivu ili o kvaliteti primanja. Ovdje govori o kvaliteti primanja ko ja propušta taj upliv, tako da ne ostvari učinak, i nažalost je to kod velikog broja ljudi, što se vidi po plodovima ili po nedostatku učinka, i on nama točno to objašnjava. Kaže on ovako, uzmite jednu posudu koja je postala potpuno neupotrebljiva i stavite u nju vodu i vaš napor da u njoj zadržite vodu bit će uzaludan. A sad promotrite jedno srce potpuno okrenuto zemaljskom životu. Ono može iznova i iznova slušati duhovne istine, ali se one u njemu ne mogu zadržati, nego odzvanjaju bez da ih je čuo, ili ja bih rekao kao da ih nije ni čuo. Jer zamislim, sve moguće, sam izvor snage i svjetlosti, gledamo praktično, tebe koji patiš bez snage i svjetlosti, nudi kao milost upliv snage i svjetlosti kroz riječ. Riječ je samo materijalni vid božanske snage i svjetlosti, koji su hrana i snaga za dušu, bez čega ona ne može uspjeti u svom nastojanju. Stoga mi ovisimo o primanju riječi. I sad i on daje tu riječ kao milost, u njoj je snaga i svjetlost, o tome ovisi uspjeh tvog zemaljskog života. Ona hoće ostvariti silan učinak u tebe, hvala ti Isuse, a tog učinka izostaje u tvom životu, a ti si izložen toj snazi kroz riječ. To te treba zabrinuti.
To te treba zabrinuti. Hvala ti, Isus. A sad promotrite jedno srce potpuno okrenuto zemaljskom životu. Ono može iznova i iznova slušati duhovne istine, ali se one u njemu ne mogu zadržati, nego odzvanjaju bez da ih je čuo. Isto tako, pazi, duhovna istina ne može prodrijeti u ljudsko srce ako joj je pristup blokiran preprekama koje su zemaljska zavođenja i podražaj svijeta. I iznova, ljudska duša bez istine ne može sazrjeti, jer duša kao takva ima potrebu za duhovnom ishranom. O tome bio seminar u Šibeniku. Dok je svo zemaljsko ispunjenje ili hranjenje samo hrana za tijelo. I nažalost, većina ljudi ulaže veliki napor da bi nahranili tijelo, dok njihova duša gladuje. I s obzirom da su fokusirani na svijet da bi namaknuli prividnu hranu za tijelo, za dušu, kroz tijelo, one cijelo vrijeme gledaju u krivom pravcu, srce je zatvoreno i ta snaga i svjetlo što su hrana za dušu jednostavno istječu i nema učinka. Mi bi to trebali izbjeći. Osvijestiti se po tom pitanju i napraviti promjene, ne bi li riječ ostvarila učinak, a o tom učinku ovisi uspjeh našeg zemaljskog života. Hvala ti, Isuse, i volimo te, Isuse. Protivnik zna koji je naš zadatak. On zna da naš uspjeh ovisi o spoznaji istine i primanju te istine u srce i voljnosti da se podložimo toj istini u djelovanju. I on čini sve da nas u tome spriječi ili omete. I mi toga moramo biti svjesni. Hvala ti se, kako većina nisu svjesni, pogotovo u posljednje dane. On se objavljuje da razotkrije njegove smicalice. Mi na svjetlu njega trebamo razotkriti i spoznati. I on bi trebao postati bezopasan ako smo mi voljni. Drugim Korinčanima 2.11 kaže da mi znamo njegove smicalice. To znači da ih možemo znati. Njega svjetlo razotkriva. S time na pamete, ja vas molim, vas koji ćete dolaziti, da mislite o ovome i da dolazite sa takvim stavom srca koji prima riječ Božju u svoj krotkosti, tako i nikako drugačije ta riječ može ostvariti učinak, a to je preporod duše zbog kojeg živimo na ovoj zemlji, što je istoznačno sa čišćenjem od preostalih zloća i nečistoća po Jakovljevo 1.21, koji su prepreka konačnom cilju, što je sjedinjenje kroz ljubav s našim ocem, jer se nešto nesavršeno ne može dok se ne očisti sjedini s onim koji je savršen. Volimo te, Isuse, i hvala ti, Isuse. Sad ćemo se pomoliti kad ste se uozbiljili, pa onda idemo dalje. Evo, Isuse, hvala tebe na ovoj prilici. Isuse, najprije da mi razvrgnemo djela đavolja, Isuse, po silnom uplivu tvoje božanske riječi, koje je božanski, moćno, ne ljudski stvoreno oružje, i ono je prigodno za rušenje utvrda u umovima, u srcima ljudi, pod drugim Korinčanima 10 stihovi 4 i 5, tako da se misli pod tim uplivom. I hvala ti, Isuse, pod tvojim vodstvom mogu upokoriti tebe kako si objavio sebe u riječi, i doista na taj način usklađeni s tobom na zemaljskoj stazi, na što smo svi pozvani po prvim Korinčanima 1.9, postići naš zemaljski cilj. Hvala ti, Isuse, točno tako će i biti kod svi koji su voljni. Hvala ti na ovim objavama gdje ti nama dodatno objašnjavaš ono što je najvažnije, a to je razlog za naš zemaljski život i njegova uzvišena svrha i kako ih postići. Hvala ti što nam se objavljaš otvoreno, ne više u slikama i zagonetkama, kako si objavio u Ivanu 16.25. I hvala ti što nas podsjećaš na ono što si rekao po Ivanu 14.26 i onda podučavaš o svemu. Jer to je doista milost da nas ti osobno podučavaš. O, hvala ti, Isuse. Hvala ti se, moja molitva da se sva srca otvore za tu poduku i da prime ovo blistavo svjetlo u otvoreno srce. Ono hoće preplave srce sa svjetlošću i razotkriti sve preostale nečistoće, i svaka voljna duša će uspjeti u svom naumu. Hvala ti, Isuse, to je da se njih oslobodi. Hvala ti, Oče, na tome. Ja se molim da svaka riječ bude izgovorena u sili duha svemogućeg Gospoda. Hvala ti, Isuse, tako da kida okove
okove kojima je duša vezana od strane sila tame, da raspršuje tu tamu, jer istinsko svjetlo neće biti svladano od strane tame, po Ivanu 1.5 i hvala ti Isuse, tako će i biti, ali isto tako da obara oholost i mudrovanje na našoj strani, jer oni jesu prepreka istinskoj spoznaj i kasnije djelovanju, i hvala ti Isuse, točno tako će i biti kod svi koji su voljne. Ja se molim da svaka riječ bude objava o božanskoj ljubavi, tako da duša spozna, da okom dušem spozna koji je naš konačni cilj, koja kvaliteta ljubavi je naš konačni cilj, koliko smo mi na zemlji u odmaku od toga, jer to bi trebalo dušu motivirati na revno stremljanje. I točno kako Pavle kaže u Filipljanima 3. poglavlje stihovi 12-14, da duša hita k tom cilju, jer cilju je osvojio i ostavlja sve što je iza i stremi samo za onim što je ispred. Volimo te Isuse k nagrade, volimo te Isuse koji nam je dragi Bog i Otac pripremio u Kristu Isusu, i hvala ti Isuse, točno tako će biti kod svi koji su voljne. I molim se za jači upliv svjetlosti, za pomazanje na riječ što se tiče svjetlosti, tako da se oko duše pomaže iscijeli po Otkrovenju 3.18, jer nažalost kod većine ljudi oko duše je nezdravo ili slijepo, i tamo gdje bi trebalo biti svjetlo je tama, i da to oko ozdravi. Matej 6.22-23, treba jači upliv svjetlosti. Ja se Isuse molim za taj upliv svjetlosti, tako da duša na tom svjetlu i sa zdravim očima može vidjeti i razumjeti međuodnose i procese u stvaranju i u nama, tako da se mi možemo uskladiti s tobom i tvojim božanskim redom, i onda na taj način biti blagoslovljeni i jedino tako uz tvoju potporu postići naš zemaljski cilj, što je spomenuto savršenstvo. I hvala tebi Isuse, točno tako će i biti kod svi koji su voljni. Amen. Dobro. Ima jedna nova objava, ona pomaže naglasiti ono što mi se čini jako važno za početak. Volimo te Isuse, to je objava 5854. Ona se zove stjecanje duhovnih blaga na zemlji. Mi to stalno citiramo i stalno naglašavamo i objašnjavamo kako se ta duhovna blaga stječu, ali mi ćemo staviti naglasak na nešto drugo, pa za sad propuštamo taj dio. Idemo na objavu koja počinje sa moje kraljevstvo nije od ovog svijeta. To nam je glavna tema. Isus je rekao kad je bio na sudu kod Pilata, i hvala ti Isuse, dok ga je Pilat ispitivao u svezi toga da li je on kralj židovski, on je rekao: moje kraljevstvo nije od ovog svijeta, jer da jest, anđeli bi stajali pored mene i borili bi se zajedno sa mnom za to kraljevstvo. Ali vidi, on kaže po drugi put isti stih: moje kraljevstvo nije odavde. Moje kraljevstvo nije odavde, ni moje isto, a ne bi trebalo biti ni tvoje. Volimo te Isuse, jer naša istinska domovina odakle smo došli i gdje se vraćamo, i hvala ti Isuse, je na nebesima. Je na nebesima. Po Filipljanima 3.20, volimo te Isuse, i zato u molitvi Gospodnjoj mi izgovaramo, Isus je sam stavio te riječi u naša usta: Oče naš, Matej 6.9, koji jesi na nebesima. Mi trebamo kontemplirati te riječi da one za nas postanu stvarnost i molit se za prosvjetljenje da nam budu doista žive, jer mi trebamo svoj život uskladiti s njima, a ne i samo razumski prihvatiti, složiti se s njima i nastaviti živjeti po starom. To ne daje potreban učinak, a bez tog učinka mi nećemo uspjeti u ovom našem zemaljskom nastojanju. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Dakle, mi trebamo razumjeti da iako mi živimo na ovom svijetu, mi nismo od ovog svijeta. Mi živimo na ovom svijetu dok smo u tijelu, ali mi, naša duša, naše stvarno ja, mi nismo iz ovog, nego iz duhovnog svijeta. Razlog za naš zemaljski život, hvala ti Isuse na čisto istine, je pad koji se dogodio u duhovnom svijetu, u prapočecima, kad su se savršeni anđeli uzoholile, volimo te Isuse, i odbili priznat Boga i Oca iznad sebe i odbili njegovu ljubav. Time se i tad njihova priroda promijenila i više nisu bile savršena, Bogu nalična bića, nego nesavršena, Bogu različna bića. I stoga su oni postali neljubav.
i u svrhu povratka, ta bića, ti duhovi žive u tijelu. Njihova priroda je neljubav i žive u tijelu na zemlji da bi se vratili nazad u izvorno stanje ljubavi. Hvala ti Isuse, gdje je njihova stvarna domovina, u očevom prisustvu, takozvanoj očevoj kući, u duhovnom kraljevstvu. To je svrha našeg života, ta promjena nazad u ljubav i povratak nazad k Otcu ili ulazak u nebesko kraljevstvo. Stoga je Isus rekao, koji je bio jedan od nepalih duhova, jer on je došao odozgo, nije palo biće, ostaje vjeran, Ivan 8:23, moje kraljevstvo nije od ovog svijeta. Na drugom mjestu, u drugim Korinčanima 4:4, mi čitamo da je gospodar ovog svijeta Sotona. I to se dodatno potvrđuje po riječima koje on Isusu rekao u pustinji kad Isus bio kušan s obzirom na svijet. Bio kušan s obzirom na tijelo, s obzirom na svijet i s obzirom na oholost. Nas ovdje zanima svijet. Čitamo Luku 4. poglavlje, stihovi 5-8. Ovo je jako važno. Znači, nemojte dozvoliti da vam tako moćna izjava moje kraljevstvo nije od ovog svijeta izmakne bez da ste razumjeli što on time nama želi reći i uskladili svoj život s time, jer bez toga nećete uspjeti u svom zemaljskom nastojanju. To znači ostaćete obmanuti, zavezani i povlačeni baš kroz te obmane nazad u bezdan, što je jednako sa neuspjehom našeg života i sa teškom sudbinom. Hvala ti Isuse. Pazi, tad ga odvede đavao na visoku goru, pokaza mu u tren oka sva kraljevstva svijeta. Zamisli, đavao mu pokaza sva kraljevstva svijeta. S obzirom da mu je đavao pokazao sva kraljevstva svijeta, ja zaključujem da nije ostalo ni jedno kraljevstvo svijeta. Inače bi on rekao sva kraljevstva osim. No on je rekao sva kraljevstva svijeta. To se dakle odnosi na sva kraljevstva svijeta. Volimo te Isus. Kaže on njemu, Isusu, svu ću ovu moć i slavu dat tebe. Moć i slavu dat tebe, jer je predana mene i dajem je kome ja hoću. Ako mi se pokloniš, sve će to biti tvoje. O Isuse, moj mili, ja hoću da mi razumijemo da je Isus bio kušan u svemu kao i mi, osim što on nije sagriješio. Hebrejima 4:15. Znači, iste ove kušnje i mi imamo, zbog čega to je zapisano ovdje, i volimo te Isuse, i mi isto tako trebamo nadvladat kao Isus ako ćemo uspjeti u našem zemaljskom nastojanju, što se postiže sljedbeništvom Isusa, a sljedbeništvo Isusa je slijed nadvladavanja u kušnjama. Stoga svi mi imamo svakodnevno, ovo se događa unutar naše duše, ovo unutar naše duše, ovaj sukob. Hvala ti Isuse, mi imamo svijet ispred nas koji je kraljevstvo protivnik. On je gospodar ovog svijeta i ništa što u svijetu nije od Oca nego od svijeta, znači gospodara ovog svijeta. 1 Ivanova 2:15 i 16. Volimo te Isuse i taj svijet će proći. Volim, i to ćemo na seminaru obraditi, a onaj koji vrši volju Božju, 17. stih, ostaje zauvijek. Znači, sav svijet je pod zlim, 1 Ivanova 5:19, volimo te Isuse, i gospodar ovog svijeta je Sotona. A mi kao duše, kao duhovna bića, smo ovdje u misiji, hvala ti Isuse, nadvladavanja svega u nama što je Bogu protivno, što je istoznačno povratku Bogu. Jer povratak u prirodnom je postajanje u duhovnom. Mi smo bili poput njega po stvaranju, ali smo vlastitom greškom, hvala ti se, otpali i više nismo poput njega. Udaljili smo se, duhovno je to promjena kvalitete i sad se moramo vratiti ili ti ga postati opet poput njega, što je istoznačno sjedinjenju s njime. I u tu svrhu mi živimo na zemlji, u ovom svijetu, u tijelo koji je tako uređen svijet, i hvala ti Isuse da mi to i možemo postići. I mi trebamo razumjeti prirodu stvari da se s njom uskladimo na način da uspijemo. Mi moramo razumjeti tko je gospodar ovog svijeta i što to znači i koju to opasnost nama predstavlja s obzirom na naš uspjeh u zemaljskom nastojanju.
Dakle, on njemu kaže, pokazao mu je sva kraljestva svijeta. Pazi, Isus je rekao, moje kraljestvo nije od ovog svijeta. A Satana mu je pokazao sva kraljestva i rekao je, svu ovu vlast i moć ću te dat, jer su dani mene. Ako mi se pokloniš, ili ako mi služiš. I zato druga izjava, mi je moramo praktično razumjeti, nitko ne može služiti dvojici gospodara. Nitko. Kad Isus kaže da nitko ne može služiti dvojici gospodara, on pri tome misli da nitko ne može služiti dvojici gospodara. I on to dodatno objašnjava, hvala Isusa, u Mateju 6.24 kaže, zašto? Ili će jednog mrzit, a drugog ljubit, ili će uz jednog prijanjat i drugog prezirat. Ne možete služiti Bogu i mamoni. Mamoni je Bog ovog svijeta, ili Bog novca, ili Bog materijalnog. Ovaj svijet je materijalan. Mi to moramo razumjeti. Znači, o tome ovisi uspjeh našeg života. Mi to moramo ispravno shvatiti i uskladiti se s time. A ne samo, aha, ja to znam. O, da, da. Ne, to ne dovodi do uspjeha i to ne postiže cilj. Mi se moramo uskladiti s tom uputom za naš život, jer bez toga nećemo uspjeti. To je uputa od iznimne važnosti. I jedna i druga, i ona treća što smo je obradili, četvrta. Dakle, i on mu je rekao, ako mi se pokloniš ili ako meni služiš, sve će to biti tvoje. A Isus mu odvrati i to se veže. Znači, gledamo u kraljevstvo ovog svijeta ili svjetovno. To ti dođe na isto. Jer u 1. Ivanovoj 2.15 i 16 kaže on, sve što je u svijetu, i onda nabraja požuda tijela, požuda očiju i oholo života, nije od oca nego od svijeta, misli se na đavla. Hvala ti Isuse. I sve je to, sve je to, sve, ništa što je u svijetu. Ne nešto, ništa. Dakle, on kaže, ako mi se pokloniš, što je jednako ako meni budeš služio ili vršio moju volju, kaže đavo, Satana, zavodnik, stara zmija, volimo te Isuse, sve će to biti tvoje. Pazi, sve. A Isus mu odvrati, pazi, mi moramo razumjeti da je ovo put. A taj put u prirodnome koji vodi, zamislite, dvorac na kraju puta, koji je očeva kuća, u kojoj ti živiš u kraljevskoj palači sa svojim ocem, e sad je to duhovni put. Taj put promjene nazad u izvorno stanje ljubavi i time sjedinjenje s ocem kroz ljubav i uživanje najviše kvalitete postojanja što je dijete Božje, vodi kroz nadvladavanje spomenutih kušnji po primjeru Isusa Krista, jer on jest naš primjer kojega trebamo slijediti na zemaljskom putu. Stoga ovisi o tome da li ćemo mi svladati ovu kušnju, ovisi o tome da li ćemo svladati, hoćemo li postići cilj. Većina ne svlade, oni razumiju da su u toj kušnji, da su poraženi u svim razinama i na svim nivoima svog života, i onda se čude čudom velikim, znam jer pričam s njima, zašto im ne ide? Zašto im ne ide? Pa ne ide im zato što služe đavlu. Kako? Pa ljube svijet, žive u svijetu i pretvaraju se u mrzitelje Boga. Jakovljeva 4.4. I zato kad mole, zlo mole da potroše na svoje požude i zato ne primaju, jer ni ja ti ne bi dao nešto što će ti naštetit. Jakovljeva 4. Zato ljudima ne ide i ne primaju. I nema učinka, to jest ne napreduju. Jeste ovo razumjeli? Volimo te Isuse i hvala te Isuse. Dakle, ovo ćemo ponoviti. Hvala te Isuse. Znači, meni je dolazilo tijekom dana, zato ću ja to ponoviti, računamo da je to uputa. Da ja vama kažem na glas, a to kad kažem na glas važi i za mene, jer ja isto slušam. Što nama Otac želi poručiti kroz ove riječi života? To nam Otac govori. Nemoj da ti to izmakne i da misliš da ti ja govorim. Otac ti govori iz svoje ljubavi, jer je zabrinut za tebe, koji za mene, i želi da uspiješ u svom životu. Ne misli materijalno, nego misli da uspiješ u svom zemaljskom nastojanju ili hodočašću, da mu se vratiš.
jer ovdje si putnik i došljak, moraš znat gdje ideš. To je 1 Petrova 1.17 i 2.11, hodočasnici, putnici i došljaci. Moraš znat gdje. Mi moramo znat točno što to znači, a ne filmski. Dakle, Isusove kušnje u pustinji su unutarnje borbe u Isusu i u nama. I mi moramo nadvladat po njegovom primjeru i tako hodamo za njime i postižemo cilj. Inače ne. Stoga, ako ti isto ovo ne napraviš, nećeš uspjeti. Jer te Sotona ili đavo veže ili obmanjuje. I namjesto da napreduješ, ti nazaduješ. Bez obzira koliko ti duhovnih pjesmica pjevao i hvala ti se, na koliko bogoslužja bio. Ako ne nadvladaš, nećeš uspjet. Jednako je porazu. I kad umreš, ideš u kraljestvo onoga kojem si služio. Nije li to nešto od najvažnije važnosti da mi to razumijemo? Hvala ti. Ajmo iz početka. Đavao ga, jer ovo, kad ti ovu riječ izgovaraš, a da iza nje stoji pravi duh, istinsko shvaćanje, to ima takvu silu na duhovnog čovjeka da to cjelokupni sistem uzdrma. Vi surađujete s tom riječju i amenuju duhu i otvori srce i žudi prosvjetljenje, moli da te blagoslovi. Ovo je od iznimne važnosti. Zato ćemo i to naglašavati dva tjedna. Volimo te Isuse. I koliko god da budemo naglašavali, opet neće biti dovoljno naglašeno kad vidiš kako su ljudi poraženi od strane onoga koji je gospodar ovog svijeta. Kako znamo da su poraženi? Pa ljube svijet. Kako znamo da su poraženi? Pa ljube svijet. Kako znamo da su... Pa ljube svijet. Ne ljubite svijet ni ništa što je u svijetu. Jer sve što je u svijetu. Čitaj tu 1 Ivanovu 2.15, 16. Nemoj samo mene slušati da ja to citiram non stop, nego čitaj pa shvati što ti on govori. Ne ljubi svijet ni ništa što je u svijetu. To znači da ne ljubiš svijet ni ništa što u svijetu, jer to je doslovno značenje, nema tog prenesenog u poslanicama. Jer zašto bi on to nama rekao? Jer sve što je u svijetu. To znači da nema ničega što je u svijetu, a da ne ulazi u to. Nije od oca, a otac je ljubav, nego od đavla. Nego od đavla. Kojega đavla? Pa evo, hvala ti Isuse, ovoga đavla. Protivnika, koji ide uokolo kao ričući lav, i gleda da proždre vjernike. Što to znači? To znači da ih obmane, da ih skrene s puta i da ne uspiju u njihovom zemaljskom nastojanju. Kad ih je on proždro? Pa kad ljube svijet. Volimo te Isuse. Evo sad ćemo jednu objavu, jedan dio jedne objave pročitat. Hvala ti Isuse. Slušaj što on kaže ovdje. Ovo je samo dio. Ja želim vas fokusirati i naglasiti ono bitno, da mi budemo zajedno ili složno u nastojanju, u molitvenom nastojanju, i da je takva sfera da se on može očitovati što silnije kroz riječ i kasnije kroz silu, i da mi doista budemo bolji i njemu i sebi i svima. I hvala ti Isuse. Slušaj, objava 4408 iz knjižice broj 68, što je hit knjižica, jedna od najvažnijih i najpraktičnije bitnji koji imam. Kaže on ovako, pazi: svatko tko ljubi svijet, ili tko ga je proždro đavo, ili tko nije poput Isusa Krista rekao đavlu, što mu je Isus rekao? Kad mu je rekao, ako mi se pokloniš, sve će to biti tvoje, sve u svijetu. Pazi, Isus mu odvrati: stoji pisano, gospodaru svojemu Bogu klanjaj se, gospodaru svojemu Bogu klanjaj se i njemu jedinome služe. Pazi, slušaj, svatko tko stremi, ovo je baš zanimljivo, kad si na svjetlu pa gledat koliko su ljudi koji sebe nazivaju vjernicima obmanuti, svezani, doista, hvala ti Isuse, poraženi u životu, hvala ti Isuse, a misle, oni doista misle da im dobro ide, hvala ti Isuse. Svatko tko stremi stvoriti jedan pretjerani osjećaj blagostanja za sebe, to je za njegovo tijelo. Volimo te Isuse. Bilo kako, bilo kroz zadovoljavanje fizičkih apetita, senzorskih, znači osjetila, i tjelesnih žudnji,
ili kroz akumulaciju materijalnih vlasništava bez razmišljanja o njegovu bližnjemu, koji prema tome stremi jedino za vlastitu korist, je zarobljen od strane svijeta. On je voljna alatka mojeg protivnika i on neće nikad pronaći stazu do mene ako ne odbaci čežnju za zemaljskim svijetom, postane čovjek koji je okrenut na unutra i teži k duhovnom bogatstvu ili skupljanju duhovnog bogatstva. To su Matej 6, to se objava zove tako, Matej 6, 19 do 21 je uputa da skupljamo duhovno bogatstvo kojega lopov i rđa ne, kojega lopov ne može ukrasti, a rđa i moljac ne mogu nagristi. Hvala ti Isuse, jer nam je blago, tu će nam biti srce. Hvala ti Isuse. Znači, volimo te Isusa. Ovo ću ponoviti. Znači, Isus je primjerom pokazao koji je put postajanja ili način djelovanja da postanemo poput njega, što je razlog zašto živimo na zemlji. Jer sljedbeništvo Isusa na zemaljskoj stazi je postajanje poput Isusa što se tiče kvalitete duše. I kušnje koje je on ovdje nama dao na uvid, hvala ti Isuse, su kušnje s kojima se mi suočavamo svaki dan i nadvladavanje u kušnjama je put. Nadvladavanje u kušnjama je put. I ako mi ne nadvladamo u tim kušnjama poput njega, mi ne hodamo za njime i nećemo uspjeti u našem zemaljskom nastojanju. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Sad bi vam ja dao primjer odlaska u Jeruzalem, jer neki misle da je to put, ali to ste već čuli, pa onda nećemo se ponavljati. Znači, da ponovimo. Hvala ti. Svatko tko stremi stvoriti jedan pretjerani osjećaj blagostanja za sebe, to je za njegovo tijelo, uglavnom sve to streme. Bilo kroz zadovoljavanje fizičkih apetita, da mu je to bitno, hvala ti Isuse, senzorskih ili tjelesnih žudnji, ili kroz akumulaciju materijalnih vlasništava bez razmišljanja o njegovom bližnjemu, koji prema tome stremi jedino za vlastitu korist, je zarobljen od strane svijeta. On je voljna alatka mojeg protivnika, protivnik na hebrejskom Sotona, i on neće nikad pronaći stazu do mene, to je put koji vodi do očeve kuće, sljedbeništvo Isusa. On neće nikad pronaći stazu do mene, znači zemaljsku stazu, radi se o našem životu na zemlji, ili ti ga načinu života koji vodi do cilja, a cilj je postajanje poput oca u ljubavi, savršeni, Matej 5.48, što je istoznačno povratku izvorno stanje ljubave ili povratak u očevu kuću, jer otac je prisutan, kuća tamo gdje je ljubav, jer on je ljubav i volimo te Isuse, amen. I on neće nikad pronaći stazu do mene ako ne odbaci čežnju za zemaljskim svijetom, ako ne odbaci čežnju za zemaljskim svijetom i postane čovjek koji je okrenut na unutra i teži k duhovnom bogatstvu. Volimo te Isusa. Vide, a naš protivnik, đavao, gospodar, 1 Petra 5.8, gospodar ovog svijeta, 2 Korinčanima 4.4, ide uokolo i traži koga da proždre. Ja vam moram reći da vi nećete srest lava, osim u zoološkom vrtu. Prema tome ne radi se o tom lavu, radi se o tome koliko opasno i smrtonosno njegovo nastojanje, poput te velike mačke koja je ubojica, toliko je on opasan. I on gleda kako da tvoj duhovni život uništi, a on to čini kroz mamljenja, u kušnjama mamljenja, privlačnosti koje te odvlače od tvog zadatka rada na duše nazad u smrt materije ili smrtne ljubave. I ako ti to ne znaš, a većina ne zna, pogledajte živote nazovi vjernika. Oni služe Sotoni ili đavli ili svijetu non stop i onda se eventualno jednom tjedno ili jednom dnevno, hvala ti Isuse, idu pomoliti ili već to rade i misle da je sve u redu. Vjernici su, hvala ti Isuse, koji su primili Isusa u srce i žive poput Isusa sa Isusom. Efežanima 3.17 pa onda do 19.
Volimo te Isuse. Dobro. Znači, mi ovo moramo razumjeti iz božanske perspektive, a imamo priliku na svjetlu čiste istine, jer znamo koja je svrha našeg života i konačni cilj. Znamo zašto živimo na zemlji i zašto smo takvi kakvi jesmo na zemlji i znamo zašto je zemlja na kojoj živimo takva i hvala te Isuse. Volimo te Isuse i usklađujemo se s time u razumijevanju i djelovanju. I s time na pameti, u svjesnosti da smo mi duhovi koji žive u tijelu, u svrhu promjene naše nekvalitete u izvornu kvalitetu, stoga da živimo u tijelu na zemlji u svrhu povratka, hvala ti se, mi onda primamo riječi poduke u srce koje kažu moje kraljevstvo nije od ovog svijeta i ne možete služiti mene i time napredovat k vašem cilju i gospodarovog svijeta, što je jednako ili istoznačno nazadovanju. Ne možete. Vi ste ovdje na zemlji da promijenite vašu kvalitetu duše, što je istoznačno sa stjecanjem duhovnog blaga. Jer duhovno blago o kojem on govori je blago koje nosimo u duhovno kraljestvo, za razliku od zemaljsko koje ostaje ovdje. Što vi mislite koje blago mi nosimo u duhovno kraljestvo? Pa to su duhovne kvalitete. Volimo te Isuse, znači stanja ljubavi ili osjećaj ljubavi ili osjećaj ljubavi prema onome što je istinsko dobro i percepcije ili spoznaje mudrosti. Hvala ti Isuse, i mi to trebamo steći na ovoj zemlji, to nosimo sa sobom i ništa drugo, i to nam tamo daje svjetlo i snagu i time blaženstvo, jer volimo te Isuse, to je od njega i po tome on prisutan u nama i po njegovom prisustvu u nama mi živimo božansku kvalitetu života. Zato on rekao da skupljamo duhovno blago i vi trebate znati točno što to znači. Točno, evo, pitajte ljude za koje smatrate da su vjernice, da li on skupi, koliko je duhovnog blaga danas skupio, on nikad čuo za to. Pitaj ga onako, koliko si duhovnog blaga skupio i nek ti objasni što to znači. Jer on je tu, pazi, to je direktna Isusa uputa. Skupljajte, to je uputa, duhovno blago. To je uputa, to znači direktna uputa, skupljajte. To je kao da Isus sad dođe ovdje i kaže daj, ajde, idemo razmijesti stolice. To je direktna uputa. To je direktna uputa. A o toj uputi ti ovisi uspjeh zemaljskog života. Hvala te Isuse. Dobro, vraćamo se na objavu. Stjecanje duhovnih blaga na zemlji, ja ću vam to s druge strane još pojasniti. Na zemlji živimo da bi stjecali duhovno blago. Na zemlji živimo da bi stjecali duhovno blago. Na zemlji živimo da bi stjecali duhovno blago. Volimo te Isuse. I zato on i kaže kasnije kad objašnjava koje je tu duhovno blago, više put smo to citirali u Luki 12, stihovi 33 i 34, prodajte što imate i dajte od toga milostinju i pribavite sebi torbe nepodjerljive, neprolazno blago. Što se događa pri tome kad odustaješ od materijalnog iz ljubavi prema bližnjemu? Što se događa? Jeste stali i razmišljali što se događa u tom procesu? Što se događa kad ti odvajaš sebe od materijalnog u korist bližnjega koji u potrebi, kojeg ti on poslao, hvala ti Isuse, tako da te potakne na ljubav bez koje ode ti nazad u bezdan. Događa se izvjesna izmjena prirodnog za duhovno vlasništvo. Jer u tom procesu ti daješ materijalno, a prisvajaš duhovno, jer rasteš u ljubavi koja postaje dio tvog bića i nosiš je sa sobom u ono strano kao snagu i svijet. Jer ljubav ti daje snagu i kasnije svijet. Jeste ovo razumijem? Hvala ti Isuse. I to duhovno blago se već na zemlji očite u tvom okruženju i tebi samome kao snaga, svjetlo, blaženstvo, darovi duha i volimo te Isuse. To je dokaz da tva duša raste, a raste po primanju svjetla i snage od njega. Hvala ti se na spomenuti način. Pazi, i sad opet spomenje, pribavite sebi torbe nepodjerljive, neprolazno blago u nebo, koje tat ne može ukrasti, niti ga moljac izjeda, jer gdje je vaše blago, onda je vaše srce. I nešto ranije, onda je čuvenu poredbu o čovjeku kojemu je išlo u svijetu, ali on nije razmišljao da s time više daje, nego razmišljao kako da više skupi i sagradio si je žitnice i tu večer je izgubio život. I on kaže, i to je uputa, to je slika da objasni uputu, isti Luka 12, ali on kaže pazite i čuvajte se svake lakomosti, to je uputa.
Luka 12.15 daje uput, a onda slika pokazuje kako bi trebali shvatiti uputu. Jer kad obiluje, trebaš više dijeliti i više duhovnog blaga skupljati, i onda ti je to čime obiluješ milost. Jeste razumjeli? Volimo te Isuse. I onda on skuplja to, i na kraju, kad je izgubio dušu te večeri, kad je umro, pazi što on njemu kaže, volimo te Isuse, 20. pa i 21. stih. Bog mu reče, luđače, još ove noći potražit ću tvoju dušu od tebe, i kome će tad pripast što si nakupio? Ne možete služiti dvojici gospodara. Kod jednoga ovdje nakupljaš, a kod jednoga tamo nakupljaš. Ne možete i ovdje i tamo nakupljati istovremeno. Razumije? Ne može se istovremeno nakupljati i ovdje i tamo. Ne može. Kome će tad pripast što se nakupio? Ovo će ti izjest moljac i irđa, ali tamo ne može. Tako biva onome koji sebi zgrče blago umjesto da se bogati kod Boga. Matej 6.24, nitko ne može služiti Bogu i bogatstvu. Evo ga. Znači, naše nastojanje treba biti bogatit se kod Boga ili kod ljubave, kroz dijela ljubave, što uključuje odustajanje od sebičnosti kroz dijeljenje. I tako se skuplja duhovno blago koje nas tamo čeka, i tako slijedimo Isusa i volimo te Isusa i dokazujemo da naše kraljevstvo nije od ovog svijeta. To znači da radimo za naše istinsko kraljevstvo ili za domovinu, i volimo te Isuse, hvala ti Isuse, i na taj način ostvarujemo svrhu našeg postojanja. Dakle, moje kraljevstvo nije od ovog svijeta. Objava koju smo izdvojili za danas, objava 5854. Moje kraljevstvo nije od ovog svijeta, ali jedino može biti osvojeno u ovom svijetu. To je bitno za razumjeti. Naučit ćemo zašto. Da bi razumjeli zašto su okolnosti tako uređene, to jest zašto je svijet takav kakav jest, i zašto je takav svijet ili staza kroz takav svijet put koji vodi nazad k Ocu. Mi to moramo razumjeti, tako da uspijemo u tom hodočašću, a ne da podlegnemo negdje po putu. Dakle, moje kraljevstvo nije od ovog svijeta, ali jedino može biti osvojeno u ovom svijetu. Znači, svijet je ovakav kakav jest, idealan za nas da postignemo cilj. Uvjeti su idealni. Mi se svakog dana susrećemo sa idealnim uvjetima da postanemo ljubav. Ne da postignemo idealne uvjete na svijetu za nas, nego idealne uvjete u svijetu da postanemo ljubav. Jeste razumjeli? Znači, svijet nije, i nadam se da razumijete da svijet nije idealan. Što više, sav je pod zlim, znači nije idealan, i u njemu ne vlada pravednost, pa se zato radujemo novoj zemlji gdje vlada pravednost, jel tako? Druga Petrova 3.13. Ali su uvjeti idealni za nas kao pala bića da postanemo savršene, i zato ih treba pozdraviti i ući u te uvjete radosno s njegovom snagom i nadvladat. Moje kraljevstvo nije od ovog svijeta, ali jedino može biti osvojeno u ovom svijetu. Pazi, jer želite li vi postati Božja djeca? To znači slike Božje, ili jednaki Bogu dođe na isto, ili savršeni poput Boga i Oca koji je ljubav. O tome govori. I time uču sjedinjenje s njime kroz ljubav i uživat božansku kvalitetu života, što je dijete Božje i najviši oblik postojanja na što smo pozvani od prapočetka, što je sudbina svi u nas. I to je ujedno i zemaljski zadatak, ali i svrha cijelog postojanja. Dakle, moje kraljevstvo nije od ovog svijeta, ali jedino može biti osvojeno u ovom svijetu. Jer želite li vi postati Božja djeca? Želite li moć preuzest baštinu vašeg Oca? Je li vi znate što on nama ostavi u baštinu? Sebe. On je nama ostavio u baštinu sebe. Što to znači? Da budemo poput njega. Jel ti mogu išta više ostaviti? Ja mislim da nije. Hvala ti Isuse.
Želite li moć preuzest baštinu vašeg oca, stoga sa mnom vladat i kraljevat u mojem kraljevstvu, jer to je baština, da smo jednaki njemu i uživamo istu kvalitetu života, bogovi malim slovom, sinovi svevišnjega, psalam 82.6. E, pazi, onda vi u ovom svijetu morate steći pravo. Vi morate steći to pravo za to nasljedstvo, zato smo ovdje. Jer ste vi najprije moja stvorenja koja sebi još moraju izboriti dijeteštvo. Mi imamo sva sredstva na raspolaganju da postanemo po stvaranju, ali još nismo. Zato kaže da smo stvorenja, ali još nismo postali njegova djeca, jer on nije mogao stvoriti djecu, jer bi im dokinuo slobodnu volju, jer bi bili djeca po stvaranju, hvala ti Isuse, a time ne bi bili slobodni poput njega, jer bi bila uvjetovana ta, hvala ti Isuse, kvaliteta postojanja, i zato ih je on morao osloboditi u potpunosti. I mi moramo sami slobodnom voljom izboriti tu kvalitetu. I to je razlog zašto smo ovdje na zemlji. Nije zemlja kraljevstvo koje vi trebate uzeti u posjed za vječnost, nego je moje kraljevstvo duhovni svijet koji je prožet zračenje mojeg svjetla ljubavi, koji nudi nebrojena blaženstva i koji je vaša istinska domovina. Mi svi znamo da smo tu kratko vrijeme, toliko znamo računati, pogledamo oko sebe i vidimo što se događa i onda negdje idemo i to nešto u nama ili nešto naše negdje ide i o tome on govori. No kad mi umremo, volimo te Isuse, to ne znači da mi ulazimo u kraljestvo svjetlosti. To može znači da mi idemo nazad u kraljestvo tame, ako zadržimo kvalitetu otpora s kom smo došli na zemlju, ili kvalitetu u ljubavi, hvala ti Isuse, koju imamo nakon pada, a to je neljubav ili Bogu protivna ljubav, što je sebičnost, oholost. Volimo te Isuse. Ovo je bitno, znači da mi imamo jasan uvid u naš zemaljski život. Razlog za život, njegova svrha i kako se postiže. Jer on koji zna kako se postiže, nama dolazi u susret kroz riječ da nam to i omogući. Nama riječ neće biti bitna i mi nećemo s njom surađivati dok ne znamo zašto živimo ovdje i da bez te riječi ne možemo postići cilj. I kad mi uspostavimo takav odnos prema konačnom cilju, e onda vrednujemo svaku riječ. Onda nam je dragocjena. Primamo je kao milost, usklađujemo se s njome i napredujemo tako što se mijenjamo. Napredak o kojem ovdje govori je odricanje ili odustajanje od materijalnog, a pri tome misli na vezivanje za materijalno. Jer mi znamo na svjetlu čiste istine da je materijalno nastalo zbog otpora prema Bogu kad se duhovna snaga ljubavi ukrutila, i to je što čini to je što čini temelj materije, ili to je ono što je u materiji, a to je otpor prema ljubave. I stoga je svaka vezanost za materiju dokaz neljubave, ili Bogu protivne, ili sotonske ljubave. I zato je sotona gospodar ovog svijeta, jer je sve materijalno, duh koji je u suglasnosti s njegovim otporom i zato mu pripada. I zato on traži da mi odostanemo, da se odvežemo, i svaka vid vezanosti dokazuje neljubav ili krivu ljubav. Volimo te Isuse. Hvala te Isuse. I volimo te Isuse. Hvala te Isuse. To što vi na ovoj zemlji morate steći pravo da vječno prebivate u ovom mojem kraljevstvu svjetla, posljedica je toga što ste vi jednom dobrovoljno napustili moje kraljevstvo. I mi to trebamo znati, znamo na svjetlu čiste istine. Razlog zašto mi ovdje na zemlji živimo i zašto je to naš zadatak je u tome što smo mi odbili njegovu ljubav i sami izašli iz tog kraljevstva.
I zato živimo u ovom svijetu otpora ili palom svijetu, jer sami smo pali, koji je tako uređen da nam omogući povratak nazad. Koji je moguć samo ako nadvladamo ono što smo jednom davno prisvojili, ili ti ga odustanemo od toga, i zato živimo na zemlji. Hvala ti Isuse. Ovo te fokusira jednom kad shvatiš, je li tako? Hvala ti Isuse, to što vi na ovoj zemlji morate steći pravo da vječno prebivate u ovom mojem kraljevstvu svjetla, posljedica je toga što ste vi jednom dobrovoljno napustili ovo moje kraljevstvo, i otud vam ono može biti vraćeno jedino kad se vi dokažete u ispitu volje, a to znači u kušnje. Zato je povratak nazad isto značan nadvladavanju onoga u nama što je Bogu protivno, što se događa u kušnjama, i to je ispit zemaljskog života koji se sastoji od mnogih ispita po putu, i oni su svi smješteni u tri glavne kategorije, kako je pokazano u kušnji u pustinji, Matej 4:1-11, Luka 4:1-13, i mi to trebamo shvatiti kao put i uskladiti se s time po Isusovom primjeru i napraviti točno što je On rekao, što On napravi, a ovdje reći ono što je On rekao našem protivniku, a to je: odstupi od mene Satano, volimo te Isuse, ja služim samo mom gospodaru i Bogu, volimo te Isuse, Isusu Kristu. Ako mi to ne napravimo u svoj istinitosti, mi smo i dalje zavezane. Što god mi mislili, kakve god mi radnje obavljali u svijetu, mi smo i dalje u duši zavezani, okovane, i kad umremo idemo nazad, jer On nas povlači kroz te okove nazad u svoje kraljevstvo. Nema drugog puta u kraljevstvo svjetlosti osim kroz nadvladavanje materije, svijeta i tijela i oholosti. To je naš zemaljski zadatak. Volimo te Isuse. Naglasak ovdje na svijet, što uključuje ujedno i tjelesne užitke i tijelo, jer je tijelo isto kao i svijet. Hvala ti Isuse. A ovaj ispit volje mora biti obavljen na zemlji sred kušnji svake vrste, usred kraljevstva koje je vaš zadatak nadvladat. Znači, kako se odvaja? Znači, ovaj ispit volje, mi smo ovdje da se naša volja ispita, jer je ona potpuno slobodna, što je nužno za ostvarenje konačnog cilja, što je spomenuto djetinjstvo Božje. Mi smo donijeli krivu odluku pra počecima, što je razlog za pad, promjenu kvalitete bića, pojavak materijalnog svemira, plan povratka, čega smo dio, i sad živimo na zemlji u svrhu povratka, što uključuje ispravak krivo donešene odluke volje. I zato mi na zemlji najprije trebamo priznati Oca u Isusu i donijeti odluku za Njega, i onda tu odluku potvrditi opet iznova u svakodnevnom životu, u kušnjama koje nam On šalje, da se dodatno ili konačno pročistimo, jer bez toga ne možemo nazad k Njemu. Mi to moramo razumjeti. Mi moramo imati na pameti, moje kraljevstvo nije od ovog svijeta i ja ne mogu služiti dvojici gospodara. Ja se nalazim na kušnjama svaki put kad mi se nudi nešto za što ja znam po objavi od ozvo, što uključuje Sveto pismo, hvala ti Isuse, da za mene nije dobro ili da nije Njegova volja. Mene to vuče, jer je to sotonsko izvan koje vuče sotonsko u mene. Ali kušnja služi da sotonsko u mene, kroz sotonsko izvan mene, što me vuče, izađe van, jer ja ga tad primijetim, i onda ja moram prignut glavu i uz Njegovu snagu to nadvladat, hvala ti Isuse, i to je istoznačno povratku k Njemu ili promjeni stanja duše u izvorno savršenstvo. I to su vam kršćani, čisto da znate, koji to aktivno čine. Većina su poraženi, hvala ti Isuse, nit se ne osvrću na kušnje. Oni se bave sa izvanjskim stvarima, dok su u duši i dalje porobljene, i dalje su okovane, i dalje su vezani za materiju, tijelo, time ih Satana veže, i kad umru, bez obzira na pobožnosti, oni idu nazad u bezdan, jer se njihova duša nije promijenila, oni dalje služe đavlu. Jeste ovo razumjeli? Hvala ti Isuse. Ovo se meni čini iznimno važno, pa eto, mi ćemo to naglašavati 2 tjedna. Pa kak bi rekao naš narod, kome obojci, kome opanci. Hvala te Isuse.
volimo te Isuse. Mi ćemo uskoro početi snimat skrivenom kamerom da vi vidite vaša lica. Hvala ti Isuse. Kad počnete shvaćat poruku i promišljati, to je jednostavno, to je šteta propustiti. Volimo te Isuse, hvala ti Isuse. Dobro, pazi. Ovaj ispit volje mora biti obavljen na zemlji. Koji ispit? Kome ćeš služiti? Kojim ćeš kraljevstvu stremiti? Koja ćeš blaga skupljati? Ja sam nakon dužih promišljanja, volimo te Isuse, od sekundu, dvije, zaključio da on traži čvrstu odluku. Ili život ili smrt, ili jedan ili drugi put, ili Isus ili Satana, ili jedno ili drugo kraljevstvo, ili jedna. Ja nisam primijetio da on podržava opciju mlačnosti ili 50-50. Dakle, ovaj ispit volje mora biti obavljen na zemlji sred kušnji svake vrste, usred kraljevstva koje je vaš zadatak nadvlada. Znači, mi se nalazimo usred kraljevstva koje nije naše kraljevstvo, gdje je sve protivno tom nastojanju. I još smo mi sami u sebi protivni, jer imamo puno tih elemenata, a tijelo nam je skroz protivno. I mi smo sigurno poraženi u toj borbi ako idemo svojim snagama, ali hvala ti Isuse, po Isusu možemo pobijediti. Nije li tako? Tako je sasvim izvjesno. A ovaj ispit volje mora biti obavljen na zemlji sred kušnji svake vrste, usred kraljevstva koje je vaš zadatak nadvladat, no kojeg vi nikad ne smijete učiniti ciljem svih vaših žudnji i nastojanja. Pazi, inače ćete vi iznova, to znači već jeste, proigrat pravo na moje kraljevstvo. To znači kad umreš, ideš nazad u kraljevstvo tame, jer si tog gospodara odabrao, njemu si služio i ta si blaga skuplja. I u posljednje dane većina idu tamo. Što se vidi iz priloženog. Što se vidi iz priloženog. Hvala ti Isuse. Inače ćete vi iznova proigrat pravo na moje kraljevstvo i još dugo ostat vezani od gospodara ovog svijeta. Kako smo mi vezani od gospodara ovog svijeta? Pa evo, imamo i spomenute objave 4408, volimo te Isuse, nju ćemo pročitati ako budete, hvala ti Isuse, u snazi. Kaže, svatko tko stremi, kako, koji je dokaz da smo vezani? Pa vidi se usmjerenje u tvom nastojanju. Kako želiš urediti svoj život? Jesi li na proputovanju ili ovdje gradiš svoje kraljevstvo? Jel' tako? O, volimo te Isuse. Hvala ti Isuse. Evo imamo u Filipljanima stihovi 3:17-20. Imamo krasne upute na temu, jer Pavle govori, hvala ti Isuse, volimo te Isuse, kako je više puta naglasio, a sad opet sa tugom govori, kako mnogi, ne neki, nego mnogi žive, mnogi kao neprijatelji križa Kristova. Kako oni žive, pazi, kao neprijatelji, hvala ti Isuse, pazi, Bog im je trbuh, a slava u njihovoj sramote, misle samo na ovo zemno. Ti trebaš preispitati svoje misli gdje su usmjerene i čemu stremiš. Jer ćeš tamo završiti. Koji streme materiji će na kraju perioda iskupljenja, koji je za našeg doba, to je u crkvi poznato kao kraj svijeta, postati materija opet. Opet će im se suština bića zgusnut u ono što su tražili, jer su svu životnu energiju izgubili. Hvala ti si, predali je protiv. Postaćeš to za čim stremiš. Znači, on kaže, mnogi, on s plaćem govori, žive kao neprijatelji Kristova križa. Njima je svršetak propast. Zašto? Bog im je trbuh, misle samo na ovo zemno. A on kaže, naša domovina na nebesima. To ti potpuno treba promijeniti način života.
kad ti to istinski shvatiš i uskladiš se s time. To je promjena pravca kretanja. Pazi što se krije iza riječi, misle samo na ovo zemlju. Bog im je trbuh ili senzualnost. Bog im je, znači, služe tijelo, uživanja. To im je Bog. Njemu služe, kako pa vidiš u danu što žele postići, e tome služe. Pa pogledajte situaciju oko vas i hvala ti Isuse, bit će vam jasno zašto ovaj svijet srlja u propast. Svatko tko stremi stvoriti jedan pretjerani osjećaj blagostanja za sebe, to jest za njegovo tijelo, bilo kroz zadovoljavanje fizičkih apetita. Jasno vam je da su fizički apetiti dani da ih zadovoljimo, to vam je jasno. No ovdje kaže o pretjeranom i da ti to postane usmjerenje ili da te to odvlači od istinskog usmjerenja, da ti to bude prijetnja da stremiš ka duhovnom cilju. Bilo kroz zadovoljavanje fizičkih apetita, senzorskih i tjelesnih žudnji ili kroz akumulaciju materijalnog vlasništva, pazi, bez razmišljanja o njegovom bližnjemu, koji prema tome stremi jedino za vlastitu korist, je zarobljen od strane svijeta. E vidi, on nije prošao na ispitu volje, on je pao. To znači ostaje u vlasti Sotone. Može on biti vjernik, to što on govori i misli, to se ne računa. I kad umre i odloži tijelo i vanštinu, on ide tamo gdje mu duša pripada, a to je Sotone. Kojem Sotone? Kojem je služio? Kako? Pa ljubav prema svijetu i tjelesnim užicima i nemar za potrebe bližnjih. Je li vi znate nekog takvog vjernika? Ja, eto, nažalost, znam mnoge, zato i držim ove seminare. Hvala ti Isuse da se probude prije nego što dođe kraj. Hvala ti Isuse. Znači, on je zarobljen od strane svijeta, on je voljna alatka mojeg protivnika i on neće nikad pronaći stazu do mene ako ne odbaci čežnju za materijalnim svijetom. Mi ćemo na ovom seminaru, i produžit ćemo to i na Osijek, naučiti da on traži ili-ili. On traži da prekineš tu vezu. On traži da se odrekneš. On u Kološanima 3 stihovi 1-2 kaže: ako ste doista uskrsli s Isusom, onda gledajte gore gdje Krist sjedi s desna Bogu. Mislite na ono što je gore, a ne na zemaljsko. O Isuse moj dobri, što to znači? To znači da sve što činiš na zemlji činiš s pogledom na domovinu. I kako stiš tamo? Materija i tijelo ti služe, a li to mora vode tamo, inače su ti na propast. A da li ti to možeš spoznat? Ja znam i ti znaš da možeš spoznat. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. I on neće nikad pronaći stazu do mene ako ne odbaci čežnju za zemaljskim svijetom i postane čovjek koji je okrenut na unutra i teži k duhovnom bogatstvu. Duhovno bogatstvo se stječe kroz odustajanje od materijalnog bogatstva, jer pritom odustajući od materijalnog prisvajaš ljubav, što je duhovno bogatstvo, i kroz ljubav mudrost, što je isto duhovno bogatstvo. Volimo te Isuse. Hvala ti Isuse. A ovaj ispit, ponavljam, volje, mora biti obavljen na zemlji, sred kušnji svake vrste, usred kraljevstva koje je vaš zadatak nadvladat, no kojega vi nikad ne smijete učiniti ciljem svih vaših žudnji i nastojanja, inače ćete vi iznova proigrati pravo na moje kraljevstvo i još dugo ostati vezani za gospodara ovog svijeta, čije sve tvorevine, misli se na materijalno stvaranje, su nositelji njemu još pripadajućeg duhovnog.
Znači, mi koji smo na svjetlu čiste istine smo naučili što je materijalni svijet i da je on nastao u trenutku otpada, što je istoznačno odbijanju božanske ljubavi, što je dovelo do ukrućivanja duševne snage koja se usprotivila Bogu, i to ukrućivanje duhovnog, čisto duhovnog je materija. Iz toga je sva materija, koja god jest materija, kakva god da jest vama vidljiva, u sebi soton ili Bogu protivno duhovno, i u sebi sadrži otpor protiv božanske ljubavi, i time je ne ljubav. I stoga kad on traži odustajanje od materijalnog, on traži promjenu u ljubav, koja se događa tako što dajemo to materijalno i ponovo postajemo ljubav. I to su kušnje u kojima te on stavlja pred taj ispit kad ti nudi svijet, moć i vlast. To je Luka 4, stihove 5-8. Mi to moramo shvatiti i ostaviti vrijeme i promišljati. I kad shvatiš, uskladiš život s time, jer većina nisu. Pogledaj svijet, pogledaj sebe, pogledaj svoje doma kako žive. Zašto žive? O čem misle? U što gledaju? Jer ovdje se radi o životu i smrti. Jer smrt duše nije nestanak duše, nego stanje duše, koja je živa, i stanje smrti ili neljubav ili odsustvo životne energije osjeća kao užasnu agoniju. Meni je najprikladnija slika, i to je istinita slika, ali se ne može točno opisati jer to treba iskusiti, a bolje je ne. Najprikladnija slika za to stanje je najgora moguća zemaljska depresija umnožena za milijun puta. A već ni depresiju ljudi ne mogu podnijeti jer je to stanje nepodnošljivo. Depresija je odsustvo životne snage ili odsustvo ljubavi. To znači odsustvo aktivnosti ljubavi. I svi ljudi koji preko dana nisu dobro su relativno depresivni, jer su u odsustvu božanske snage ljubavi, jer nisu aktivni u istinskoj ljubavi, i to je razlog zašto nisu dobro. I onda se izvan stimuliraju, jer bez toga nisu dobro. Trebali bi biti stimulirani iznutra, onda ne bi trebali stimulansi. I zato ljudi kad krenu na svjetlu čiste istine pod jačim uplivom živjeti ljubav, onda manje spavaju, manje jedu i prestanu se drogirati, piti, pušiti i ozdrave. Jer je sve vezano za aktivnost ljubavi ili upliv božanske snage ljubavi. Nije li tako? Hvala te Isuse, i volimo te Isuse. Volimo te Isuse. Znači sve materijalno je u sebi sotonsko. Ili nema ničega što je materijalno da nije sotonsko. Stoga mi od toga trebamo odustati. Što znači ne vezat se za to? Što znači odvezat se u ljubavi od toga, tako što to dijelimo ili koristimo u svrhu Kraljevstva Božjega? Volimo te Isuse. Na taj način, ne samo da nama pomažemo, nego i materijalnom, jer ono služi, i na taj način se njegov otpor umanjuje i pomažemo zavezano materijalno. Kad ono nama služi da služimo, onda ono isto služi i njegov se otpor smanjuje, i hvala ti se, tako napreduje. Volimo te Isuse. Znači, čije su tvorevine ovog kraljestva nositelji njemu još pripadajućeg duhovnog. Znači, duhovno koje je u otporu i time pripada Sotone, hvala ti Isuse, mi vidimo kao materijalna, koje, kad okrenemo, u sebi sadrži sotonsko duhovno. Stoga, ljubit materiju i ići u krevet sa Sotonom. Jeste ovo razumijem? I ti, ako su vjernici, postaju preljubnice, jer varaju Isusa. Naša ljubav mora pripada samo Isusu. Znate koliko ljubave? Sva duša, svo srce, sav um i svo tijelo. I u onoj mjeri u kojoj mi dajemo tu ljubav Sotone, a to znači svijeto i tijelo, toliko smo mi preljubnice. I zato on naziva preljubnički pokvareni naraštaj, Marko 8.38. I zato ih naziva preljubnicima i mrziteljima Boga u Jakovljevoj 4.4. Piše vjernicima. Jeste ovo razumjeli?
Mislim, ja se nadam da vama ne stvara nervozu u želucu što ja vama to objasnim na razini prirode stvari i time međuodnose i procese, da nije samo da čujete nemojte ljubiti ovaj svijet i odeš doma i hvala ti Isuse, ne znaš uopće o čem se radi. Ostavite vrijeme ne bi li vam poduka doista prosvijetila dušu i onda uložite napor uz molitvu da se usklatite s podukom, inače nema nikakve koriste od poduke. Svrha ovoga je da mi doista volimo te Isuse, zajedno s Isusom kažemo moje kraljevstvo nije od ovog svijeta, da je naša domovina na nebesima i da služimo Isusa Krista svim srcem i skupljamo duhovna blaga tako što se odvajamo od materije i volimo te Isuse, postignemo cilj. To je svrha seminara. To je njegov svijet. Zašto je to njegov svijet? Zato što je svijet što se tiče kakvoće onoga što vidimo, sotonsko, to jest Bogu protivno, to jest neljubav. Zašto je još njegov svijet? Jer ga uglavnom nastanju ljudi u kojima on vlada kroz ljubav prema tome. Zato kaže sav svijet je po zlim. A mi, u nama bi trebao biti Isusi, ljubav prema njemu, i onda smo mi u svijetu, ali nismo od svijeta. I kroz svijet prolazimo, kroz kušnje da skroz nadvladamo sve sotonsko u nama i očistimo se od svega Bogu protivnog i uđemo u kraljevstvo očišćeni i dođemo u njegovo prisustvo i sjedinimo se s njime kroz ljubav. E to se događa točno na način kako je opisano u kušnjama, u pustinje. U tebi je to. Vidi, sve ću ti dat i ti padneš na nos. Jeste razumjeli? Nećete spasiti, hvala Isus, ako nabrajaš oče naše. Samo nadvladavanje. Samo nadvladavanje. I to koliko? Do kraja. Jer koliko nadvladaš, toliko svo može nastaniti u tebi kao i u mene. I toliko napreduješ na putu. To je njegov svijet. Iako on nad nijednom zemaljskom tvorevinom nema moć. Hvala Isuse. Hoće reći, da ne ulazimo sad u posebne detalje, da je takva kakvoća duhovnog, ko ja pripada Sotone, rukovođena božanskom providnošću da ide k konačnom cilju, i to mi vidimo kao stvaranje. Jeste razumjeli? Dobro? Da ne ulazimo sad u te dubine na ovo mjesto. Ali sve tvorevine su omotači, evo ga, od mene jednom otpalog duhovnog. Znači sve materijalno u sebi sadrži palo duhovno, to jest duhovno koje je u otporu prema ljubavi i time je ne ljubav. Ovo mi se čini bitno. Da razumijemo samu formulu vezivanja. Vezivanje zato, tako da ljubiš, je pokazatelj sotonske ljubavi, jer se ljubav veže za ljubav. I tu si da to nadvladaš, i to je za tebe napor, i zato kaže kraljevstvo nebesko se osvaja na silu. Jer te tvoja neljubav vuče za to sotonsko, i ti u svjesnosti zašto je to loše trebaš nadvladati, to je borba. Stoga je naš život nadvladavanje, i tako slijedimo Isusa. Nema bez toga. Potpuno moraš nadvladati. To je njegov svijet, iako on nad nijednom zemaljskom tvorevinom nema moć, ali sve tvorevine su omotači od mene jednom otpalog duhovnog, kojemu ja želim opet omogućiti da postane slobodno i jednom uđe u duhovno kraljevstvo. Pazi, ali vi ljudi na zemlji trebate stremiti višemu. Vi do duše trebate proći zemljom kao fazom obuke, ali s rezultatom sazrijevanja za moje kraljevstvo, koje će vas onda neopisivo usrećiti. Znači, mi ovdje na zemlji trebamo sazret
ili se usavršit i tek onda možemo ući u kraljevstvo. I ono što čini kraljevstvo u nas, što će nas usrećit, jer je to jednako prisutnosti Boga ili božanskog duha i time snage, ljubavi i svjetla mudrosti i na našoj strani blaženstva. To ne može na silu ući u nas dok mi svojom voljom imamo otpor prema tome kroz krivu ljubav. Jer ta kriva ljubav, hvala ti Isus, je i dalje slobodna bez obzira što je kriva. I on nama ne može na silu dati svoju ljubav i zajedno s njom snagu i svjetlo dok smo mi u neljubavi ili u krivu ljubavi. I mi živimo na zemlji da bi tu ljubav promijenili, što isto značno ulasku u kraljevstvo. Jer tad kraljevstvo ulazi u nas. E zato živimo na zemlji. Hvala ti Isus. Sve dok ste vi bez saznanja, zato sam odabrao objavu jer je dobra za početak, sve dok ste vi bez saznanja o vašem istinskom zemaljskom zadatku. Zato čista Isus. O, ljudi ne znaju. I s obzirom da ne znaju, ne streme tome. I s obzirom da ne streme tome, lako su skrenuti s puta i time se vraćaju nazad u bezdan. A hvala ti Isuse, trebali su im vječnosti da se iz njega izdignu. Pazi, hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Sve dok ste vi bez saznanja o vašem istinskom zemaljskom zadatku, zemaljski svijet bi vam mogao biti vrlo poželjan. Zašto? Pa ne znaš da je otrovan, hvala ti Isuse. Ali će vam uvijek i iznova biti ukazano na to da vi trebate obaviti jedan zadatak na zemlji. To znači da naš zemaljski život ima svoju svrhu. I mi imamo tu milost na svjetlu čiste istine da nam je to jasno objašnjeno. Ali to nitko namjesto nas ne može napraviti. Ali pomaže kad znaš koja ti je svrha. Hvala ti Isuse i zašto živiš na zemlji. Jer u odnosu na to znaš koje su opasnosti i možeš se od njih odbraniti. Pa tako li nije tako? Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Dakle, obratite li sad pažnju, onda ćete zasigurno doći do spoznaje. I želite li vi onda učiniti ispravno, želite li ispuniti volju onoga koji vam je dao život. Sjećate se 1. Ivanova 2.15, 16, 17 kaže, nemojte ljubi svijeta, ništa što u svijetu, sve što u svijetu, oholost, požuda očiju, požuda tijela, požuda oči, oholo života nije od oca nego od svijeta. Svijet i njegove požude prolaze, a onaj koji vrši volju očevu ostaje zauvijek. Hvala ti Isuse. Želite li ispuniti volju onoga koji vam je dao život, onda ćete vi također stremiti mojem kraljevstvu. Što to znači? Što znači moje kraljevstvo nije od ovog svijeta? Što znači tražite moje kraljevstvo prije svega? Što znači hvala ti Isuse, moje se kraljevstvo osvaja na silu? Pa evo sad ti govorim. Sve u tebi ide u drugu stranu, nije li tako? Pa već to bi ti trebalo bez sumnjiva ako poznaješ njegovu riječ. Hvala ti Isuse, zašto se sve u tebi protivi toj riječi i zašto ti je teško biti vršitelj riječi? Zato što si protivan Bogu, protivan. To su sotonski elementi. I ako ostaneš takav, to bi ti trebalo biti alarmantno. Pa ne ideš u kraljevstvo onoga čiju volju ne vršiš, nego u kraljevstvo onoga čiju volju vršiš, kojemu ugađaš tako da prohtjeve svoje pale prirode vršiš. To znači stremit kraljevstvo, promijenit sebe, nadvladat sebe, odustat od svega Bogu protivno, skupi duhovna blaga. To znači stremit kraljevstvo. Volimo te Isuse i hvala te Isuse. Onda ćete vi također stremit mojem kraljevstvu i nadvladat ćete zemaljski svijet. Pazi, budući to zahtijeva nadvladavanje svih vaših zemaljskih žudnji. A volimo te Isuse. Svih vaših zemaljskih žudnji. Jer on nas poziva i u pismu i kroz objave na najviše savršenstvo. To treba razumjeti. Ko u sportu. Mislim, ja ne znam za vas, ali ja kad se bavim sa sportom, ja želim pobijediti.
I mi smo pozvani na takvo nastojanje po 1. Korinčanima 9:24-27, nismo li? Jasno kaže, trčite da pobjede. Pa on ti daje upute da pobjediš. I ne ovaj njihov vremeni vijenac zbog kojega se muče, trape, treniraju, ne jedu, ne spavaju, hvala ti se, odreću se da bi se pohvalili, da bi imali medalju oko vrata, nego istinski. Jeste vi stali i zapitali se od čega se sastoji pobjeda na koju on nas poziva? Što vi mislite? Evo, vi ste na treningu, mi smo sad na pripremi za olimpijadu. Od čega se sastoji pobjeda? Jeste se vi ikad pitali? Pa kaže ti da krotiš svoje tijelo, volimo te Isuse, sve ti kaže. Da ga upokoriš, nadvladaš. Sve što te odvaja od duhovnog cilja, ti moraš odstranit. Nadvladat, upokorit, umrtvit. E to je pobjeda. Inače, trčiš ko da mlatiš u vjetar. Protivnik je tamo, a ti tu ovako. Većina tako. Hvala ti Isuse. I volimo te Isuse. Znači, budući to zahtijeva nadvladavanje svih vaših zemaljskih. To znači da mi samo moramo žudjeti njega i kraljevstvo. I učini sve da tamo stignemo. Odustat od svega, nadvladat sve i upokorit sve. Jer to je put kroz ovaj svijet do konačnog cilja. Nadvladat. Upokorit. Raspet. Volimo te Isuse. Volimo te Isuse. Onda ćete vi također stremit mojem kraljevstvu i nadvladat ćete zemaljski svijet, budući to zahtijeva nadvladavanje svih vaših zemaljskih žudnji. Pazi, to je borba koju vi morate voditi protiv samih sebe. To je borba koju vi morate voditi sami protiv sebe. Volimo te Isuse. A moje kraljevstvo se jedino sa silom prisvaja. Što to znači? To znači da sve u tebe ide u jednom pravcu, ali si ti spoznao da je to krivi pravac i iz te spoznaje tražiš snagu da se odupreš tome gdje te tva pala priroda vuče i uputiš se drugim pravcem. Nije ti ugodno? Nisu žmarci i komarci, nego muka, ali to je put. E, zato živimo na zemlji. Ili ne, ideš po prohtjevima svoje čude, Efežanima 2:1-3, mrtav si u grijesima, služiš gospodaru koji vlada u zračnim prostorima, ili ti ga sotone, ideš u njegovo kraljevstvo. Ideš tamo gdje si odabrao, hvala ti, služiš onome koga si odabrao. Volimo te Isuse. Moje kraljevstvo treba biti osvojeno, stoga nešto mora biti razmijenjeno za to. Treba biti žrtvovano nešto što pripada ovom svijetu. Duša se mora dobrovoljno odvojiti od toga. O Isuse, moj dobri, hvala ti Isus. Duša se mora dobrovoljno odvojiti od toga, kako bi onda primila nešto daleko dragocjenije. Ne može i jedno i drugo. Znači, ne možemo mi istovremeno ljubit svijet i ljubit njega, jer je to dvoje protivno. On kaže nitko. Nitko. A ljudi pokušavaju i ti ljudi se u pismu nazivaju mlaki. Oni pokušavaju služiti dvojici gospodara, oni će na kraju štetovat i ne mogu biti primljeni u kraljevstvo. To je Otkrovenje 3:15-16. Ne mogu biti primljeni mlaki koji misle služiti dvojici gospodara. Nitko ne može služiti dvojici gospodara. Nitko. I vi morate donijeti tu odluku. I nitko namjesto vas ne može donijeti, ali ti je on može olakšati tako da ti objasni zašto bi je trebao odnijeti. Zato čista istina i zato ova misija i zato ovo poslanje i zato ovaj semen. Nismo li ni blagoslovljeni? Hvala ti Isuse.
jesmo. Moje kraljevstvo treba biti osvojeno, volimo te Isuse, stoga nešto mora biti razmijenjeno za to. Treba biti žrtvovano nešto što pripada ovom svijetu. Duša se mora dobrovoljno odvojiti od toga kako bi onda primila nešto daleko dragocjenije. Duhovna dobra koja joj osiguravaju ulazak u moje kraljevstvo i koja za dušu znače neprocjenjivo bogatstvo. Znači, mi moramo sagledat naš život na ovom svjetlu i onda vidjet naše životne okolnosti i preispitat sebe s obzirom na konačni cilj, gdje smo mi smjestili naše srce, i ako ono smješteno u ovaj svijet i u materiju, mi tu moramo uložiti napor, kraljestvo se sve nosilo, nadvladat, odustat, upokorit i mislit na duševno blago koje se skuplja jedino na taj način, a samo njega nosimo u ono stanu kad umremo i ono uvjetuje kvalitetu našeg postojanja. Hoćemo li biti blaženo sretni ili trpiti u agoniji? To o tome ovisi. Znači, ovisi o tome hoćemo li ili ne mi skupiti snagu ljubavi kroz djelovanje u ljubavi, da li ćemo biti sretni ili nesretni u onostranom, jer to ovisi o snazi ljubavi. A snagu ljubavi možemo postići i prisvojiti samo kroz djelovanje u ljubavi, a djelovanje u ljubavi je služenje drugima koje nam on pošalje da im mi damo od onoga što nama milostivo da, volimo te Isuse, na posudbu za mudro upravljanje. Samo tako. I stoga naš život treba postati slijed takvih dijela. Zato nas je On i stvorio u Kristu Isusu na novo, po Efežanima 2.10, za dobra dijela koja je unaprijed stvorio da u njima živimo. Zašto? Pa to je put. To je put. E sad, pitanje je, dobro, koliko ću onda dobrih dijela ja radit? Pa evo, jedno na dan. Tako ću sigurno postići savršenstvo. Ili jedno u dva tjedna. Ne, on kaže da budemo revni, da prednjačimo. Prednjačimo Titu 2.14, 3.1, 8 i 14, jel' tako? Da prednjačimo. To znači revnujemo. To znači takmičimo se, jer to je što vodi k cilju. To je što skuplja duhovna blaga. To je što nas mijenja. To je što nam otvara put u kraljestvo. Hvala ti Isus. Hvala ti Isus. Znači, moje kraljevstvo, ponavljam, treba biti osvojeno, stoga nešto mora biti razmijenjeno za to, treba biti žrtvovano nešto što pripada ovom svijetu, duša se mora dobrovoljno odvojiti od toga kako bi onda primila nešto daleko dragocjenije, duhovna dobra koja joj osiguravaju ulazak u moje kraljevstvo i koja za dušu znače neprocjenjivo bogatstvo. E to je ono što on naziva bogatice kod Boga. To ja bi to nazvao duhovni kapitalizam. Jer stremiš stalno većem kapitalu. Stalno gledaš kako proširiti posao. Jer što imaš više posla, veća je zarada, ovdje duhovna. Ali za razliku od zemaljskog kapitalizma, gdje skupljaš materijalna bogatstva, tamo skupljaš duhovna bogatstva. Što je to? To je ljubav ili snaga ljubavi o kojoj te ovisi blaženstvo. I tu snagu skupljaš tako da daješ, a gubiš je tako da skupljaš samo za sebe. Jeste ovo razumjeli? Volimo te Isusa. To je što je sadržano u riječima: moje kraljevstvo nije od ovog svijeta. I nitko ne može služiti dvojici gospodara, ljubavi i bogatstvu. Hvala ti Isuse. I tražite prije svega kraljevstvo ljubavi, dozvoli ljubavi da vlada, volimo te Isuse, i kraljevstvo se osvaja na silu. Zašto? Pa zato što si ne ljubav, pa je onda problem. Hvala, ja ne moram vama to posebno objašnjavati, znam da vi to razumijete ko i ja. Hvala ti Isuse da trebaš uložiti napor. Ali ako ga uložiš, bit će sve lakše. Jel' tako ili nije tako?
Dakle, mi moramo razumjeti, hvala ti Isuse, na koji način se skuplja duhovno blago i da je skupljanje duhovnog blaga jednako služenju Isusu Kristu i da je to jednako hvala ti Isuse, osvajanju kraljevstva nebeskog na silu i da o tome ovisi kvaliteta ili nekvaliteta našeg života u vječnosti. Ponavljam Luku 12:33-34, Isus govori, a ja mislim da On zna što govori. Kaže On ovako: prodajte što imate i dajte od toga milostinju. Znači, nešto imaš materijalno i imaš nekoga koji je u teškoj situaciji i sad ne možeš istovremeno ljubiti njega i ovo. Nitko ne može ljubiti istovremeno njega i ovo. E sad, ti služiš Isusu Kristu. Nitko ne može služiti Isusu Kristu i đavolu istovremeno. Ti služiš Isusu Kristu tako da mu pomogneš. Ti služiš đavolu tako da mu ne pomogneš, zato što onda ljubiš to što imaš. E sad, kad mu daš, izgubio si materijalno, ali si dobio duhovno. Materijalno rđa i moljac nagriza i lopov krade, ovo ne. E, sam ovo nosiš sa sobom. Kao što? Kao snagu ljubavi, kao istinski život i otud svjetlo. I onda ćeš taj kapital koristiti tamo i nastaviti raditi i onda će rast tvoje blaženstvo. E, na to smo pozvani. Hvala ti Isuse, prodajte što imate i dajte od toga milostinju. Pribavite sebi torbe nepoderive, neprolazno blago u nebu, koje tat ne može ukrasti, to je lopov, nit ga moljac izjeda, jer gdje je vaše blago, onda je vaše srce. I ista uputa iz 1. Timoteja 6:17-19, ovaj super: bogatima na ovom svijetu zapovijedaj da se ne uzohole nit uzdaju u nestalno bogatstvo, nego u Boga koji nam sve daje obilato na uživanje. Pazi, neka čine dobro, neka se bogate u dobrim djelima. Znači, to bih htio naglasiti, da postoji duhovni kapitalizam i da mi trebamo nastaviti proširiti posao tako da imamo sve više duhovnog novca, što je snaga ljubavi i svjetlo mudrosti, jer samo to nosimo sa sobom, a to se osvaja jedino na ovom svijetu ako smo pala bića, kroz odustajanje od ovog svijeta svjetovnoga, nadvladavanje u korist ljubavi koju nam On šalje u bližnjemu koji je u potrebi. Jel ovo razumijete? E, to je naš put. Hvala ti Isuse. Neka čine dobro, neka se bogate u dobrim djelima, neka budu darežljivi za zajedničko dobro i pazi, neka saberu sebi blago kao dobar temelj za budućnost da postignu istiniti život. Jer neki misle da će oni vjerom postići. Ne, neće. Ne, neće. Ti kad primiš Isusa po vjeri, ti si dalje mrtav. Hvala ti Isuse. A to treba pravilno shvatiti. Primio si istinski život, ali si toliko još pun svega da je to jedva život. Hvala ti Isuse. I to se vidi po vjernicima. Nije li tako? No, ovo je temelj za život. Da jednom kad si primio Isusa, spasenje od grijeha, rasterećenje od grijeha, izbavljenje od Sotone i snaženje, e onda živiš ljubav, mijenjaš sebe i pripremaš za temelj za budućnost. Koji je temelj? Snaga ljubavi i svjetlo mudrosti. Na tome kasnije gradiš. Volimo te Isuse i hvala ti Isuse. Ovo je baš bitno da razumijemo, pa zato ja ponavljam. A nije mi teška za vašu izgradnju, Filipljanima 3:1. Volimo te Isuse. Ipak ja na vas ne postavljam prevelike zahtjeve i svakom pojedinom je moguće postati kandidatom za moje kraljevstvo koje nije od ovog svijeta. Što to znači praktično? To znači da u onom kraljevstvu koje nije od ovog svijeta vlada drugi kralj ili druga ljubav. I mi možemo prepoznati tu ljubav u sebe ili kralja koji vlada u nama, pa kad se usporedimo sa Isusom Kristom i njegovom ljubavi, zato je On put. Ne možemo mi izgovoriti sebe da ne znamo. Mi bi trebali znati. Mi imamo put, mi imamo primjer. Jer ja vam pomažem
čim vi samo ozbiljno želite postati moja djeca. Ja vam pomažem jer vas ja ljubim i želim da svi vi budete blažene. I jer vam jedino moje kraljevstvo može darovati ova blaženstva. Što to znači? Koje je to blaženstvo? Koji su ljudi ovdje sretni, recimo? Samo je to iskrica, ali je isto. Pa oni koji su u ljubavi ili koji su zaljubljeni, doista. To jest koji ljube i koji su ljubljeni. Što to znači? Koji su u izmjeni ljubavi? Nema izmjene ljubavi između dvoje ako su sebične. I jedan i drugi želi vladati i iskoristi drugoga. Ali kad su nesebične, onda se događa izmjena u kojoj jedan služi drugome, zbog čega su sretni, i ispunjenje, jer je ljubav ispunjena u sjedinjenja, u sjedinjenje moguće jedino u pravoj ljubavi. Iz toga su ljudi na zemlji sretni i blaženi koji su u ljubavi, oni su i u miru. Iz toga ti ne možeš primiti to blaženstvo dok nisi u ljubavi, to važi i na zemlji, na jednoj nižoj razini, a još više u onostranom. Ti sebe pripremaš sudbeno u kojoj ćeš biti ili blažen ili ćeš patiti. Kako? Pa kroz život ljubavi ili ne ljubavi. Pogledaj svoj život. Kome doista služiš i kako si ga usmjerio. Što ti zaokuplja misli, sve ti je jasno. Kako je tvoj život uređen? To te čeka. Imaš potpunu slobodu. Potpunu slobodu. Hvala ti, Isuse. Ovo je od iznimne važnosti, da mi razumijemo strukture, onda ćemo mi upirati sad po putu s lijeva na desno, iz desna na lijevo, od gore prema dolje i izunutra na vani, ali ovo je bitno da mi razumijemo svrhu i zašto nama dajete upute i hvala ti se, kako to primijeniti? Jer ko što se vidi po životima većine ljudi u današnje vrijeme, uključuje vjernike, oni ne napredu nego nazaduju. Ili eventualno cupkaju na mjesto. To je dokaz da ne ulažu pravi napor. Da su svladani, da nema istinske ljubavi u njima koja im daje snagu. Ti moraš stalno rast kad si u istinskom nastojanju. To se zove raste rastom Božjim. Raste rastom Božjim. To je stalno nastojanje i stalni rast. Hvala ti. Pa to je ko u poslu. Kad ulažiš onda, hvala ti se, ili uspješno ili neuspješno. Ili gubiš ili dobijaš, ili skupljaš ili prosipaš. Hvala ti, Isus. Dobro, volimo te, Isus. Jer ja vam pomažem čim vi sam ozbiljno želite postati moja djeca. Ja vam pomažem jer vas ja ljubim i želim da svi vi postanete blaženi. I jer vam jedino moje kraljevstvo može darovati ova blaženstva. Ja vam pomažem jer ja želim da se vi kao moja djeca vratite u domovinu. Što je to? Pa gdje je naša istinska? Gdje nam je istinska doma? Pa odakle smo krenuli, gdje nam je tata? To bi, meni se više sviđa otac džbena. Znate da ima otac džbena, ali otac džbena bi to bila. Jel' tako? Na njemačkom je Vaterland, jel' tako? Vater je tatica, land je zemlja, to je tako bilo. To je naša dom, gdje nam je tata, odakle smo. Oče naš koji si na nebesima. Ta domovina. Mi moramo shvatiti što to znači. Od čega se povratak sastoji i koju kvalitetu trebamo imati. I pogledaj, evo pogledaj ljude oko sebe. Lakše ti je njih gledat, hvala ti Isuse, ali nauči na tome. Pa onda sagledaj sebe, nemoj biti takav. Mi moramo potpuno okrenuti smjer našeg života i zaputiti se prema kući. Jer način na koji ljudi žive, to ne ide tamo, ide nazad. Volimo te Isuse, ja vam pomažem jer ja želim da se vi kao moja djeca vratite u domovinu, u vašu očinsku kuću i sad združeni sa mnom gdje u očinskoj kući možete djelovati u blaženstvu. Amen. Kako djelovati u blaženstvu? Pa u snazi ljubave koju možemo koristiti neograničeno što nam daje blaženstvo. U svjetlosti, u potpunoj jasnoći, pomagati drugima koji tamo nisu stigli. Imaš čime pomagati. Koliko bi vi puta htjeli pomoći nekome i pomoliti se za njega, a nemaš snage, nemaš dara i ne možeš, pa si tužan. A koja li je radost kad mu pomogneš jer si nadmoćan? Ne u toj snazi. U neograničenoj snazi, u nadmoći. Pomagati onima koji pate i
u tome naći najveće zadovoljstvo jer služiš u ljubav, u tome. Ali ako ti sam nemaš, ne možeš nikome pomoći. Jer tebe treba pomoć, jel tako? Ljudi oko nas, pa njima svima treba neka pomoć, svi su jadni, bijedni uglavnom. Jel tako? Pa pogledaj, većina su bolesne, nesretne, depresivne, na opijatima, svladane. Zašto? Pa nemaju ljubavi. Nemaju Boga. Bog je ljubav. Nemaju snage ljubavi, nemaju svjetla. Ne da ne mogu drugima pomoć, pa ne mogu ni sebi pomoć. I u tom stanju očaja žive. To je plaća kod drugog gospodara i mi to trebamo razumjeti, uložiti napor. Hvala ti Isuse, stat ćemo s ovim, bit će dosta. Hvala ti Isuse za prvi dan, nastavit ćemo sutra. Volimo te Isuse, hvala ti Isuse, dosta je prošlo vremena. Ostanite uključeni, ozračeni, nemojte ovo propuštati. Volimo te Isuse i razmislite doma o ovome. Osluhnite, objava će sutra biti na mailu, pa onda vidite, pročitajte. Što mi Otac želi reći? Što mi svemogući Bog, nemojte samo misliti da sam ovo ja išao reći, nego što meni onaj koji me bezgranično ljubi, koji me želi nazad k sebi, što on meni, ovoliko me ljubi, ovoliko mi je napisao, ovoliko, ne samo toliko, nego ovoliko, ljubavno pismo od mog Oca, ja sam u stranoj zemlji, u svincu, daleko od njega, znači udaljen od ljubavi, toliko daleko od njega, toliko u neljubavi, u svincu ovog svijeta, to vam je slika. Hvala ti Isuse, volimo te Isuse, svinje predstavljaju svjetovne, tjelesne, za užicima i materijalnim jure ljude, udaljen. I on mi piše pismo u svinjac, volim te i evo, vrati se i čekam te i hvala ti Isuse, nismo li mi sretnice. Samo nemojte doći doma i onda upali televiziju i hvala ti Isuse, fino si pit pivicu i pričat gluposti. Volimo te Isuse, tako nećete uspjeti u vašem nastojanju. Tako ćete ovo sveto sjeme obezvrijediti, pomiješati sa nečistim što je oskvrnuće i to će vam biti na štetu jer znate volju, a nećete je vršiti. Bit će vam još gore, još više ćete zatamniti vašu svijest. Nemojte da vam ovo ovo je bitna poduka, ovome ovisi uspjeh našeg života. Cijela ova knjižica, evo vidite, hvala ti se, dajmo si truda. Tražite kraljevstvo Božje prije svega i njegovu pravednost i sve ostalo će vam se nadodati. U to gleda naš život, zašto smo tu i kakvi smo i što je ovo oko nas i gdje idemo i kako postići taj cilj. Pa eto, hvala ti Isuse na ovoj objavi, na ovim riječima i budi ti nama od pomoći da ustrajemo na putu i daj nam snagu i milosti. Čuvaj nas Isuse budne i trijezne. Đava ide okolo kao rijučići lavi, gleda koga da prožme, proždre i nažalost mnoge već proždru. Hvala ti Isuse, amen.